ako ne griješim. Ako ne griješim, mandat za 10 od 13 sudaca Ustavnog suda ističe sljedeći petak. Mi sad nemamo saborsku sjednicu, nije sazvana sjednica odbora za Ustav niti za sljedeći tjedan, a sjednice odbora se mogu događati i kad Sabor ne zasjeda. Znači, nema nikakve zapreke da se ta sjednica održava ovaj tjedan, tjedan koji je pred nama, ili da smo imali prošli tjedan. Mi još uvijek nismo uputili poziv za kandidate za suce Ustavnog suda, a mandat im istječe za 10 dana. I definitivno će se dogoditi jedna bizarna situacija da ćemo mi takav poziv uputiti nakon što im mandat istekne, iako je Ustavni sud o tome obavijestio Sabor prije gotovo 6 mjeseci. Mandat im se može produljiti za 6 mjeseci, to je činjenica. Mi u ovom trenutku nemamo promijenjeno zakonodavstvo, a trebalo bi mijenjati Ustav, Ustavni zakon o Ustavnom sudu i tako dalje, da eventualno neke ovlasti koje pripadaju Ustavnom sudu prebacimo na neka druga tijela, između ostalog ovlasti koje ima u izbornim procesima, tako da ono što će se morati dogoditi je razgovor. Suci Ustavnog suda biraju se 2/3 većinom u Hrvatskom saboru. Mi prije nego što donesemo bilo kakvu odluku o tome koga ćemo i hoćemo li podržati, razgovarat ćemo sa našim strankama iz koalicije s kojom smo izašli na izbore, sa strankama koje su nam svjetonazorski bliske, dakle strankama ljevice i centra u Hrvatskom saboru, i želimo vidjeti tko će se na taj natječaj javiti. Nakon toga ćemo moći govoriti o konkretnim imenima i konkretnim stavovima. Ali ja ne mogu unaprijed isključiti mogućnost da ukoliko kandidati koji se ne jave ne budu zadovoljavali određene kriterije koje ćemo od njih tražiti, a to su integritet i stručnost, napominjem, i integritet i stručnost, da jasno i glasno kažemo, podržat ćemo ih 9, 8, 7, 5, 4 ili niti jednog. To u ovom trenutku ne mogu reći, jer u ovom trenutku nitko od nas ne zna niti kad će se poziv raspisati, niti ko će se na njega javiti.